Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Na početku još jedne emisije Konsenzus u programu Mreže TV i dobro nam došli. Naš današnji gost je gospodin Jako Vetma, načelnik općine Klis. Gospodine Vetma, dobar dan i vama i dobro nam došli. Dobar dan vama i svim gledateljima. Evo, gospodine Vetma, ovo je izborna godina kada će svi gradonačelnici i načelnici se ili ponovno boriti ili na neki način upustiti u utrku za ponovno osvajanje vlasti u svojoj općini, u svome gradu. Tako ćete i vi, 21. svibnja. Pa predlažem da u ovom današnjem razgovoru nekako napravimo jedan rezime svega onoga što ste u protekle 4 godine u vašem mandatu napravili, ako ste za. Naravno, samo ne znam koliko će biti duga emisija. I pokušat ćemo onda one najznačajnije i najvažnije projekte. Za početak, kratko li možemo samo kazati koliko ste zadovoljni, jeste li zadovoljni, da li je moglo više ili je to u ove 4 godine što ste napravili? Nisam zadovoljan i mislim da je moglo puno više. Mi smo imali jednu specifičnu situaciju, najprije nestabilnu vlast, mandat prije. Nakon toga 3 vlade su se promijenile u ovom mandatu od kad sam načelnik općine Klis i u tim okolnostima nije bilo lako raditi jer svaka vlada donosi sa sobom nove zakone, nove zakonske okvire, nove smjernice, a da ne govorim da je naš najveći prihod, dakle porez na dohodak, prepolovljen u ovom mandatu s 8 milijuna na 4 i to je nešto što je bilo teško. Tako da tim nisam zadovoljan, ali mnogim kapitalnim projektima koje smo ostvarili jesam. Da. Dakle, moglo se više, ali s obzirom na ono što je napravljeno, ipak vam se mora dati priznanje jer je socijalni standard i nekakav zamah razvoja gospodarstva u protekle 3, odnosno 4 sada godine skoro već postignut u općini Klis, ali sve nekako poteklo od izrade strategije razvoja općine Klis. To je bio temeljni dokument, kamen temeljac da bi se sve ovo što danas pričamo moglo događati. Ni puno veće općine, ni puno veći gradovi nemaju svoju strategiju razvoja, ali vi ste nekako odmah na početku odlučili da će to biti temeljni dokument kojim ćete se voditi. Apsolutno. Dakle, 2013. ušli smo u Europsku uniju, postali smo punopravna članica. Mi smo došli na čelo općine Klis, jedna mlađa ekipa uz pomoć starijih. I tu smo znali da moramo reagirati prema fondovima kvalitetno ako mislimo nešto ostvariti. Donijeli smo niz jako hrabrih odluka. Posjetit ću evo odmah 2013. Dakle, izradili smo strategiju, nakon toga je išla odluka o osnivanju poduzetničkog inkubatora kao naše razvojne agencije, da ne ovisimo o vanjskim konzultantima. Zatim je išla i odluka o osnivanju komunalnog poduzeća, jer smo zaista velika općina, duplo veća od grada Splita. Naših 10 groblja, na primjer, treba netko održavati, čistiti, a to smo htjeli da rade naši ljudi, ne da plaćamo vanjske firme. I treća veća odluka po pitanju iste stvari je osnivanje jedne ustanove, to je Narodna knjižnica koja sad, evo, otvorena je prije pola godine i skrbi o našoj baštini. Dakle, samo te 3 odluke su bile dosta hrabre jer normalno da svak gleda to na nekakav drugčiji način. Strategija razvoja nam je dala nekakve smjernice, ona je donesena u općinskom vijeću jednoglasno kao i 87% odluka u cijelom novom mandatu i time smo zadovoljni jer nam je dala upute kamo ići. Međutim, natječaj, strateški dokumenti viših instanci i natječaj Europske unije preko naših ministarstava nisu išli onom dinamikom koju smo mi očekivali. Primjer, natječaj za Europski fond za ruralni razvoj koji mi čekamo već 3 godine, imamo spremne projekte, evo otvara se, hvala Bogu, sad, ali mi smo to očekivali prije 3 godine. I onda u tom nekakvom nesrazmjeru naših želja, rada, energije, očekivanja i onoga što nam se ponudi kroz natječaje, nismo zadovoljni time kako je to sve skupa išlo. Jer ovo sve što se danas gradi, a općina Klis je jedno veliko trenutno gradilište, to je trebalo biti prije 2 godine. Da. Evo, kažete da ste zapravo negdje na početku svog mandata odlučili otvoriti poduzetnički inkubator. Samo da pojasnimo našim gledateljima, on zapravo služi kako bi pomogao poduzetnicima, znači da bi ih postavio na noge, uveo u svijet poduzetništva i nekako ih vodio, pratio do to nekakve inicijalizacije u svijetu poduzetništva, ali on služi kao razvojna zapravo agencija za općinu Klis. Uz pomoć njega ste aplicirali na različite fondove, kazali ste jedan je od njih Narodna knjižnica, energetska obnova vrtića isto tako je bio. Tako, evo, to smo nedavno radili. Šumska cesta, Baštanovo Nisko Matasi, to je 2 milijuna kuna investicija. Isto preko toga, sad ćemo na taj ruralni razvoj prijaviti jedan veliki projekt u Prugovu, nogometno igralište plus mrtvačnicu u Klisu koju ćemo početi graditi bez obzira na fond, ali ćemo svejedno prijaviti i na fond. Dakle, imamo svoju ekipu mlađih ljudi koja to radi. Kompletnu rasvjetu, dakle, preko 2000 rasvjetnih tijela na području općine Klis smo modernizirali, stavili novu rasvjetu i postigli preko 70% uštede na računima za javnu rasvjetu koji su prije bili oko 1 milijun
milijun kuna godišnje, pa možete izračunati koliko to nama znači. Dakle, to su sve projekti koji se rade iz dana u dan, plus natječaj resornih ministarstava, natječaj županije. Dobili smo 100.000 eura za mlade sa Portugalom i Sardinijom. Sad smo napravili još jedan projekt za mlade, ali je dosta vezan uz poljoprivredu. Dakle, inkubator je izniman pogodak ne samo po pitanju 15 firmi koje su tamo i koje su dobile besplatan prostor, već i po pitanju ovih projekata, jer puno nam je jeftinije i puno je bolje. Doduše, puno je teže izgraditi svoje ljude da kvalitetno upravljaju određenim projektima, ali to je jedan proces za koji smo se odlučili i mislim da nismo pogriješili. Mm-hmm. Ovi projekti o kojima smo sad govorili, jesu li to svi projekti koji su se financirali europskim novcem ili je tu i općina participirala svojim novcem? Ovisno o natječajima, dakle, mi sufinanciramo 10, 15 do 20%, a taj fond za ruralni razvoj o kojem stalno pričam, zapravo on je u 100%-nom iznosu. Mm-hmm. Tako da evo i ta šumska cesta za koju smo dobili 2 milijuna kuna, to je u 100%-nom iznosu. Koliko ste, jel imate podatak do sada u ovih 3 godine povukli novce iz Evropske? Pa samo, ne znam, za sve 3 godine nisam računao, ali samo u 2016. smo iz vanjskih izvora financiranja, kad uzmemo sve izvore, dakle od županije, ministarstava, agencija do europskih fondova, oko 17 milijuna kuna donijeli u općinu Klis investicija, a dakle naš proračun je nekakvih 15 milijuna kuna, dakle više nego jedan cijeli proračun. Da, spomenuli ste na početku i taj nekakav nedostatak u proračunu zbog odluka prijašnjih vlada od 20%, uspjeli ste usprkos tome, kako ste nadomjestili tu rupu u proračunu? Gledajte, u ovom mandatu, dakle, najvrijednije što smo napravili, a što će se tek pokazati u budućnosti, je da smo uknjižili ogromnu količinu nekretnina na općinu Klis. Dakle, tu se radi o preko 100 milijuna kuna vrijednosti nekretnina. Projekt kampusa, recimo, za koji postigli suradnju sa Splitskim sveučilištem, samo to zemljište je vrijedno, sukladno procjenama, jel službenim, 48 milijuna kuna. I nedavno smo uknjižili još mnogo zemalja koje će zapravo uskoro ići u prodaju, a jedan dio će ići u zakup mladim obiteljima, tako da ćemo na taj način nadomjestiti sve druge stvari. Problem je u tome što nas često odluke vlade i zakonska rješenja, nekakva koja onda usvoji Sabor, dočekaju nespremne. Svak kad dođe na jedno mjesto, evo i kad dođe sljedeći načelnik općine Klis, on će morati nastaviti nekakve projekte u općini Klis. Ne može raditi nešto novo. Međutim, imam osjećaj da svi oni koji sudjeluju u državnoj vlasti, da oni misle da kad su došli da će oni sad sve zaboraviti ono staro i krenuti nešto potpuno novo, ali to nije moguće. I u tom nekakvom političkoj borbi koja se događala s jednom, drugom, trećom vladom, mi smo zapravo bili kao nekakvi suparnici, kao na drugoj strani. Jedinice lokalne samouprave su se gledale kao neki koji zapravo nam ne trebaju i tu je napravljeno dosta medijskog pritiska na sve nas koji radimo svakodnevno u svojim općinama i gradovima. Ja ću podsjetiti da upravo jedinice lokalne samouprave sve ono što stanovnici Republike Hrvatske koriste od predškolskog odgoja, od osnovnih škola, od kulture i svega ostalog, to zapravo rade jedinice lokalne samouprave. A mislim da nas se na takav način ne treba promatrati. Da. Evo, u kontekstu toga što vam je donijela porezna reforma gospodina Marića, kako se to odrazilo na vas? Ona se tek sad počela, zapravo trenutno nije nas nešto previše uništila, imaju određene kompenzacijske mjere koje dobivamo 15. u mjesecu za prethodni mjesec, ali nije jer nam je prethodno uzeto dosta, dakle 4 milijuna kuna, plus nametnuta obveza isplate povrata poreza od 1 milijun i 300 godišnje. To su zaista velika sredstva na razini godine. Ova sa reforma nas nije toliko, ali zapravo i nema više šta toliko nam oduzeti. Međutim, ono što mi jesmo dosta fleksibilni, dosta energični, i dosta imamo znanja. Znanje koje se često podcjenjuje, mi ga imamo, znamo kako dovući sredstva za određene investicije, makar to trajalo godinu ili dvije duže, nešto ćemo napraviti bez da u tome sudjeluju stanovnici općine Klis, bez da oni plaćaju određene troškove. Mi sad imamo trenutno raskopan ulaz u centar Klisa, dakle to je investicija vrijedna 4 milijuna kuna, za koju stanovnici općine Klis i općina Klis ne plaćaju zapravo ništa. Mi smo samo napravili projektnu dokumentaciju, ishodovali dozvole, a Eko Kaštelanski zaljev, Županijska uprava za ceste i EVN kao investitor za plin zapravo rade sve.
Da. Često se pričalo o teritorijalnom preustroju Republike Hrvatske, odnosno ukidanju manjih gradova i općina. Vi ste samoodrživa općina, dakle ne dobivate dotacije iz državnog proračuna, no ipak kako je vaše mišljenje? Da li se trebaju ukidati neki neprofitabilni gradovi ili općine koji su gubitaši, koji crpe novac iz državnog proračuna? Pa mislim da je ta tema više politikanska nego politička. Niko ne gleda u nekakvom realnom svijetu. Ja bih pozvao sve one koje pričaju o tome i koji se proglašavaju stručnjacima po tom pitanju da dođu u jednu općinu koja je recimo neodrživa, pa neka vide na koji način funkcioniraju, neka vide što su to napravili, što nisu, pa neka onda odluče. Općina Klis je bila dugo vremena pod općinom Split, pa zatim 3 godine pod općinom Solin, da bi se onda 93. odvojila. Vi danas, evo, čitao sam nedavno u medijima, samo ću povući jednu paralelu. Dakle, vi danas imate kulturno-glazbeno društvo iz Žrnovnice koja pripada gradu Splitu, koja je pred gašenjem, zato što im grad Split ne daje zapravo ništa. Istovremeno, naše kulturno-glazbeno društvo, Mosor iz Klis-Kose, 100.000 kuna otprilike dobije svake godine od općine Klis. Prvak je već 2 godine zaredom u svojoj kategoriji u Republici Hrvatskoj i funkcionira izvanredno. Dakle, bez manjih jedinica lokalne samouprave nema kvalitetnog razvoja ili ćemo se svi preseliti u 4 grada, pa ćemo iz ta 4 grada zapravo svi funkcionirati, a mislim da je to apsolutno neprihvatljivo u Republici Hrvatskoj. Da. Jedan od simbola, dakle, prva asocijacija vjerojatno kada se spomenuo općina Klis je tvrđava Klis, Kliška tvrđava, i na njoj se radilo protekle 3 godine, na njenoj obnovi, revitalizaciji. Jedan dio je zapravo obnovljen, zaživio je. To je riječ o providurovom stanu. Dokle se došlo zapravo u ovom projektu? Mi smo to završili, otvorili smo, dakle, iako smo odlučili ga preimenovati u Knežev dvor, jer je tu zapravo knez Trpimir stolovao, i taj Knežev dvor je danas visitor centar gdje imate sve moguće mogućnosti, zapravo imate za vidjeti što je to Klis, evo, dakle, potječemo ne samo Klis kao Klis, već i hrvatski narod, jer je to ishodište hrvatske državnosti. 4 milijuna kuna, ja zahvaljujem Splitsko-dalmatinskoj županiji koja je zapravo bila nositelj cijelog projekta, mi smo bili kao partneri. 4 milijuna kuna investicije u općinu Klis je, u tvrđavu Klis je zapravo velik novac, i ta zgrada koja je bila zapravo kompletno porušena je kroz istočni dio Kneževog dvora prije 4 godine i kroz sad zapadni koji smo nedavno otvorili dobila je sasvim jednu novu dimenziju. Svi posjetitelji tvrđave Klis koji budu sljedeće ljeto dolazili imat će zaista što vidjeti. Da. U petak 3. veljače, dakle, stigla je jedna dobra vijest sa stranica internet tipa programa prekogranične suradnje Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Crne Gore 2014-2020. Od 37 prijavljenih apliciranih projekata, 5 ih je odobreno, a među njima je jedan koji se tiče zapravo općine Klis, odnosno tvrđave Kliške. O čemu je riječ? Pa to je jedan od 5 projekata koje smo mi prijavili na taj fond. Ovo o čemu pričate je zapravo suradnja sa Muzejom grada Šibenika, sa Muzejom grada Zenice i općinom Herceg Novi. Onaj dio koji se tiče nas, dakle, dobili smo oko 2 milijuna kuna će u konačnici biti za osvjetljenje tvrđave Klis. Što znači da ćemo je učiniti atraktivnijom i da će sve ono što sad vidite, recimo što svijetli na tvrđavi Klis, zapravo je sve nekakva interventna situacija po pitanju rasvjete, a ono što ćemo sad napraviti je zapravo studiozna, kompletna rasvjeta tvrđave Klis, nešto u stilu Akropole, tako da ćemo napraviti Klis zaista atraktivnim. Međutim, to je jedan od 5 projekata. Mi smo još s nekim projektima na rezervnoj listi, nadam se da ćemo i njih dobiti. Aplicirali smo zaista puno projekata na taj fond, ali evo, radit ćemo. Ovaj projekt rasvjete kad bi trebao započeti, koliko bi trebao trajati? Pa već se radi trenutno na određenoj projektnoj dokumentaciji. Ja vjerujem da će on u roku 2 godine biti napravljen. Kliška tvrđava poslužila je i kao kulisa u filmskoj industriji. Nekakve poznate serije su tamo snimale svoje nastavke. Pa što vam je donijela ta filmska industrija u onom turističkom smislu? Je li vam nešto donijela? Apsolutno. Dakle, Game of Thrones, najbolja serija u svijetu, zapravo došla je gore snimati. Ma okej, napravljena je dobra reklama. Ono što mi zapravo želimo u konačnici napraviti od tvrđave Klis, da ona bude mama svim posjetiteljima, da dođu gore, da vide što je to, a onda da jedu, spavaju u našim restoranima, u našim smještajnim objektima, i da lokalno stanovništvo ima koriste od turizma. Jer ako mi napravimo sve na tvrđavi Klis, ako napravimo zatvoreni sustav, onda stanovnici od toga neće imati korist, a mi ne želimo ići u tom smjeru. Ista je stvar sa hotelskom industrijom. Dakle, mi smo imali niz ljudi koji su dolazili u općinu Klis,
mi ne preferiramo, dakle, zatvorene sustave koji će biti van lokalne zajednice. Smatramo da turizam i poljoprivreda kao takva trebaju saživjeti sa lokalnom zajednicom i da je to onda dugoročno. Sve ostalo neće donijeti nama ništa dobro. Ipak, kada govorimo o turizmu, on se i preselio zapravo izvan granica Kliške tvrđave. Nije samo ta tvrđava, centar kliškog turizma, zahvaljujući manifestaciji Kliško kulturno ljeto, ili tako? Tako, i zahvaljujući biciklističkim stazama, nekih 200 km na području cijele općine Klis. Dakle, mi imamo Klis kao jednu šestinu područja naše općine, pet šestina je u zagorskom dijelu, tu je 8 naselja, svako po sebi je specifično, prekrasno, sa određenim prirodnim i kulturnim znamenitostima. Mi smo htjeli to aktivirati na način da smo oko 200 km biciklističkih staza ili označili ili izgradili na tom području i dogodio se turizam. Zapravo dogodio se kroz privatne smještajne objekte, kroz kuće za odmor s bazenima, kroz ponudu domaće hrane, kroz sve ono što zapravo jedan moderni turist danas traži. Vjerujem da zagorski dio naše općine ima odličnu perspektivu po pitanju toga, pa evo i ovaj šumski put kojeg stalno spominjem, i on dolazi do jednog prekrasnog prirodnog resursa Bunara Rajčice u Niskome. Dakle, to je nešto što još treba istražiti i staviti u funkciju. Ja vjerujem da ćemo mi s ovim svojim potezima zaista to i napraviti, da će u konačnici stanovnici moći živjeti na selu i živjeti od sela, a ne da će morati kao prije 30 godina doći u Split, koji ja volim, koji je moj grad isto, ali da će ovdje dobiti nekakav stan i ostati tu živjeti. Mislim da je puno ljepši život na selu. Evo, u tom kontekstu onda možemo li se dotaknuti mladih, izdvajanja za mlade obitelji. Imali ste jedan program zapravo koji je prezentiran čak u Saboru, a bio je namijenjen mladima. Pa je, to je bio zapravo projekt NIT, dakle projekt za mlade koji smo napravili 100.000 eura s Portugalom i Sardinijom. Međutim, ono što sad pripremamo za mlade je zapravo puno bolje. Dakle, ova zemlja koju smo uknjižili, stambena zemlja na području općine Klis, ja je namjeravam kroz javni poziv i kroz jedan transparentni postupak ponuditi mladim obiteljima na području općine Klis. To sam čitao u medijima, dakle nije to moja izmišljotina, nego je grad Slavonski Brod napravio takvu jednu priču gdje je ponudio mladim obiteljima zemljište, sukladno zakonskim okvirima, zemljište na zakup. U zakup, dakle, da naprave što jeftinije svoje obiteljske kuće. Prošli petak sam boravio u Slavonskom Brodu, vidio sam pravni okvir i sad ćemo krenuti s tom pričom. U konačnici želimo da mlade obitelji koje stanuju na području općine Klis imaju mogućnost dobiti zemlju i kroz programe Ministarstva graditeljstva, o čemu gospodin Lovro Kuščević već dugo priča, da napravimo jednu situaciju koju će mlade obitelji moći po prilično povoljnim uvjetima osigurati stambeno pitanje, jer je to preduvjet za daljnju demografsku obnovu i sve ovo o čemu slušamo po medijima. Što to znači, općina će davati zemlju, a ministarstvo će sufinancirati gradnju? Tako je, ministarstvo sufinancira gradnju ili kamate ukoliko se radi o kreditima. Kako je demografska slika trenutno u općini Klis? Znamo da teritorijalno je to jako velika općina zapravo. To je duplo veća općina od grada Splita. Demografska slika je sve bolja i bolja, prirast stanovništva je tu prisutan, to je normalno jer se događa da ono što je nekad bio Solin, mlade obitelji su dosta selile zbog povoljnije kupnje stana, danas se događa na području općine Klis. Mi imamo dosta situacija gdje mlade obitelji prodaju stanove u Splitu, kupuju zemlju i dolaze živjeti u Klis. To će se događati i u budućnosti, međutim ono što mene zanima je zapravo mladi koji su tu u općini Klis, koji žele tu i ostati, i mi ćemo njima zapravo dati sve. Znamo da ste vodili dugogodišnji spor i napore oko izvora rijeke Jadro. Je se što pomaklo s te mrtve točke? Ne, mi smo dobili presudu gdje je utvrđeno ono što smo mi uvijek govorili, da Jadro izvire u Klisu i na području Klisa, i to je neosporno i to nitko nije mogao pobiti. Ono što dalje slijedi je rješenje Hrvatskih voda, Ministarstva poljoprivrede po pitanju koncesijske naknade. Ja sam evo i nedavno kontaktirao generalnog direktora Hrvatskih voda i bit će priče još dosta o tome. Volio bih napomenuti da evo i sad se priča u Splitu o Karepovcu, pa se spominje i Lećevica. Pa evo samo da podvučem nekako da se svi, cijelo ovo područje zapravo koristi vodu izvora rijeke Jadro, a ono se nalazi u Klisu. Dakle, mi svi ovisimo jedni od drugima. Bez obzira na granice općine i gradova, cijela splitska aglomeracija ovisi jedni od drugima. Dakle, i Lećevica ima svoju općinu, i Jadro ima svoju općinu, i Karepovac ima svoj grad. Ako ne budemo surađivali kvalitetno, ako ne bude dobre komunikacije, mislim da ćemo samo u budućnosti stvoriti jednim drugima probleme. Nadam se da
će i Split dobiti gradonačelnika koji će znat komunicirati sa ostalim gradovima. Da, evo kad ste spomenuli grad Split, vi zapravo imate nekakav svoj cilj, a to je da Klis postane grad, da ne bude više općina. Pokrenuli ste tu inicijativu? Pa jesmo, pokrenuli smo, dobili smo potporu i županijske skupštine i sad je sljedeće, dakle trebalo bi na Saboru. O čemu se zapravo radi? Ukoliko nećemo cijeniti ono odakle dolazimo i povijesne činjenice, ono što jesmo, onda ne znam što ćemo mi to cijeniti. Dakle, nije tu status grada. Ako su grad samo zgrade, ok, napravit ćemo i zgrade. Ako su grad samo institucije, napravit ćemo institucije. Međutim, grad su prije svega ljudi. Toliko povijesnih ličnosti važnih za hrvatski narod je prošlo Klisom. Dakle, u Klisu je sva hrvatska povijest sublimirana. I ne volim kad se to stavlja sa strane, marginalizira. To je jedan bio razlog, drugi razlog političke naravi, što smo u tom trenutku kad smo krenuli s tom inicijativom imali zapravo nestabilnu vlast, mandat prije, kako sam spomenuo, i kad smo došli, htjeli smo se na neki način istaknuti i reći mi smo tu, mi želimo upravljati svojim područjem, biti na korist svojim stanovnicima i nećemo da nam se niko u to miješa. Mislim da smo tu pogodili jer da nismo, sve ove odluke koje su bile iznimno zahtjevne, uvijek smo bili korak ispred vremena. Dakle, vi sad imate poduzetničke inkubatore, centre po cijeloj Hrvatskoj. Onda kad smo ga mi otvorili, nije ih baš bilo. Tako i puno drugih stvari po pitanju fondova i ostalih aktivnosti. Htjeli smo reći da smo tu i da želimo ostati tu, da ne želimo pripadati nikom drugom nego odlučivati sami o sebi. Mislim da smo to uspjeli i mislim da su građani, stanovnici Klisa i općine Klis nakon 4 godine ipak primijetili zašto smo to i napravili. Da. Gospodine Vetma, moram vas pitati, često se u medijima spominje inicijativa, odnosno najave osnivanja uprave za dalmatinske, odnosno hrvatske otoke. Neke vaše kolege iz susjednih općina i gradova pokrenuli su inicijativu za osnivanje uprave za Dalmatinsku zagoru. Podržavate li tu inicijativu? Apsolutno podržavam, međutim, tu inicijativu je trebalo pokrenuti prije nekih 30 godina. Mislim, svaka inicijativa je dobra i svakako ćemo se priključiti i imamo razloga zašto, ali žao mi je što se to događa sada kada smo došli u jedan tjesnac s vremenom, kada su mnoge obitelji s područja naše Zagore, koja je izniman resurs, još neistražen, zapravo se preselile već u okolne gradove, u Solin, Kaštela, Split. Dogodilo se da su zbog stambenog pitanja podigli nekakve kredite, riješili svoje stambeno pitanje i sad ih plaćaju. I sad očekivati od tih istih ljudi da se vrate i da ulažu u Dalmatinsku Zagoru, mislim da će biti jako teško. Evo, gospodine Vetma, pri kraju smo našeg današnjeg druženja. Još samo na kraju, vi ćete ponovno u utrku za načelnika ili tako? Pa je, evo, nedavno sam opet izabran kao kandidat HDZ-a za sljedeće izbore. Zahvalan sam svima onima koji smo izabrali. Vidjet ćemo što će se događati. Mi ćemo voditi pozitivnu kampanju, apsolutno pozitivnu i usmjerenu na mandat od 2017. do 2021. Pozivam sve ostale da se isto okrenu u budućnosti, da razmišljaju o onome što možemo napraviti za stanovnike i kako. Ne želim prema nikome ko se kandidira, svi su dobrodošli, svako neko se kandidira zapravo želi dobro svome mjestu i nemam apsolutno protiv bilo koga išta, samo želim nametnuti te teme razvoja. Dakle, da nas brine kako ćemo rješavati probleme u budućnosti, a ne što je bilo prije 10, 15, 20, 40 godina. Vaš program ćete objaviti naknadno? Ili... Pa, gledajte, ja mogu vam sad već reći što će se događati u sljedećem mandatu, bez obzira ko bio gradonačelnik. Načelnik općine Klis. Ili gradonačelnik. Događat će se splitska aglomeracija, 63 milijuna eura, provedba određenih projekata, tunela. Događat će se investicija, sredstva smo dobili preko LAG-a Zagore, 7 milijuna kuna, dakle investicija u društvenu infrastrukturu. To su sve projekti za koje smo mi osigurali financiranje. Sekundarna kanalizacija u Klisu, na primjer. To će ići u sljedećem mandatu, bez obzira tko bio načelnik. Međutim, bitno je da onaj tko bude, da ima dovoljno znanja provesti to sve kako treba, da ne budemo u budućnosti imali problem oko toga. A što se tiče drugog programa, on će biti u okvirima mogućeg, realnog i onog što zapravo stanovnici općine Klisi očekuju. Gospodine Vetma, hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala vam na poziv. Hvala i vama, poštovani gledatelji, na pozornosti. Ako ste nešto propustili u našoj današnjoj emisiji Konsenzus, potražite to u našoj rubrici Videoteka na adresi www.mreza.tv. Do sljedećeg susreta u Eteru. Lijepi vam pozdrav.